Dobar vam dan, dragi gledatelji, u emisiji Život i zemlja i sretan vam Uskrs. Današnja emisija posvećena je prvoj sjednici Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem, koja je održana proteklog tjedna u Osijeku. Na njoj je istaknuto da je ključno preokrenuti negativne trendove u Slavoniji, a izlaz se najviše vidi u fondovima Europske unije. Pa krenimo s našom emisijom. Vlada je na sjednici 8. ožujka ove godine osnovala Savjet za Slavoniju, Baranju i Srijem kao savjetodavno tijelo za koordinaciju provedbe i praćenja korištenja europskih strukturnih investicijskih fondova, instrumenata i programa Europske unije, europskog gospodarskog prostora i nacionalnih izvora u okviru projekta Slavonija, Baranja i Srijem. U utorak je održana i prva sjednica u Osijeku, što je rečeno, donosimo u nastavku. Predsjednik vlade Andrej Plenković rekao je u utorak na prvoj sjednici Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem kako vlada želi preokrenuti negativne demografske i gospodarske trendove u Slavoniji te staviti naglasak na njezin razvoj korištenjem domaćih i europskih financijskih izvora. Veliko zadovoljstvo biti ovdje na prvoj konstituirajućoj sjednici Savjeta kojeg je vlada osnovala za Slavoniju, Baranju, Srijem, a evo i dijelove Podravine. Nazočni su bili, kao što ste vidjeli, brojni ministri, svi oni koji su ključni za projekte koji će pridonijeti razvoju istoka Hrvatske i regionalnog razvoja i poljoprivrede, financija, državne imovine, graditeljstva, zaštite okoliša, državni tajnici i pomoćnici svih ostalih ministarstava, svi naši župani, čelnici regionalnih razvojnih agencija, skoro svi saborski zastupnici iz 4. i 5. izborne jedinice. Poanta je bila da čitavoj javnosti prezentiramo što je projekt Slavonija, kako će on unaprijediti i ostvariti sinergiju svih aktivnosti koje se tiču razvoja ovoga dijela Hrvatske koji je bio ratom opustošen, gdje smo imali okupirana područja, koji ima negativne trendove kada je riječ o demografiji, kada je riječ o iseljavanju. Stoga jedan kohezivan pristup svim našim mjerama nacionalne razine, udružene s onim što nam sredstva iz Europske unije mogu pridonijeti da budu dodana vrijednost razvoju, bit će prioritet rada moje vlade. Očekujem da ovakve susrete imamo periodično, da se oni održavaju u drugim slavonskim županijama. Vidite da ljudi s terena očekuju ispruženu ruku vlade. Mi smo to spremni napraviti u svim resorima, bilo da je riječ o prometu, bilo da je riječ o gospodarstvu, bilo da je riječ o obrazovanju. Simbolika našega održavanja susreta ovdje na sveučilištu Josipa Jurija Strossmayera je važna. Želimo da se Osijek razvija kao sveučilišni grad sa relevantnim mjestom i u okviru međunarodne, europske i podunavske suradnje. Plenković je istaknuo da su poljoprivreda, regionalni razvoj, energetika, promet, malo i srednje poduzetništvo i ruralni razvoj prioritetne teme koje vlada razmatra kada su u pitanju slavonske županije, te da je duh partnerstva s jedinicama lokalne i područne samouprave jedno od temeljnih načela vladina rada. I župani, i gradonačelnici i načelnici. Da u svakom trenutku svatko od nas i naravno uz potporu i zagovor saborskih zastupnika koji brinu o svojim temama, koji brinu o krajevima iz kojih dolaze i za čiji interese trebaju zastupati, zajednički prionemo realizaciji tih projekata. Današnji sastanak treba pokazati u najkraćim crtama što sve pojedini resori rade, kad je reč o Slavoniji, što sve župani, razvojne agencije i drugi zainteresirani žele da dodatno stave kao svoju zadaću onim aktivnostima koje provode, i da kroz redovite susrete ovoga savjeta, a održat ćemo ih u svim slavonskim županijama, ne naravno svakoga tjedna, ali u jednom razumnom roku, da nam i rezultati i rad između tih savjeta budu referentni i dovoljno široki da vidimo kakve smo iskorake napravili, da kroz godine koje su pred nama držimo ovu temu projekta Slavonije živom, angažiranom, punom sadržaja i punom konkretnih rezultata za sve naše ljude na istoku Hrvatske. To je cilj, to je bit ovoga projekta. Ministarstvo regionalnog razvoja kao koordinativno tijelo ovoga napora pripremilo, a ostali ministri će dati u najkraćim crtama sve ono što oni rade, a nakon toga ćemo čuti i naše predstavnike
razvojnih agencija župane i očekujem jednu sadržajnu i kvalitetnu raspravu svih vas. Ova je vlada spremna napraviti iskorak za Slavoniju kakav je ona zaslužila i u godinama koje su pred nama, ali mi smo tu za budućnost, za nju smo usmjereni i za nju smo na neki način i odgovorni. Potezi koje smo napravili jučer glede konsolidacije i stabilizacije stanja u Agrokoru vrlo su relevantni za Slavoniju, to jako dobro znate. I vidite da je već danas opće ozračje i vijesti sa burze i smirenija atmosfera u društvu, u medijima, potvrda ispravnosti i uspješnosti zakonskog pristupa, institucionalnog pristupa i strukturiranog uključivog pristupa svih dionika rješavanju ovoga problema. Siguran sam da će on s nama biti kroz proces restrukturiranja, ali ćemo čvrsto držati uzde u rukama i siguran sam doći do rješenja koje neće imati negativne efekte na hrvatsko gospodarstvo, na jako dobre makroekonomske pokazatelje i glede rasta BDP-a, stope zaposlenosti, smanjenja javnog duga, smanjenja deficita i svega onoga što radimo u okviru europskog semestra i naših ambicija kroz okvirni nacionalni program reformi i plan konvergencije koje ćemo dovršiti do kraja travnja. Ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Gabriela Žalac kazala je kako je vladin cilj ravnomjerni razvoj Slavonije, povećanje privlačenja sredstava europskih strukturnih investicijskih fondova te jačanje kapaciteta jedinica lokalne samouprave za realizaciju nacionalnih i europskih projekata. Što se tiče današnje prve sjednice konstituirajuće, dakle, vladinog savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem, moram reći da sam iznimno zadovoljna kao koordinacijsko tijelo, zapravo i tajništvo ovoga savjeta, gdje smo prikupili sve projekte koje ministarstva resorna, koji su članovi, dakle, savjeta, planiraju u narednom razdoblju financirati u ovih 5 slavonskih županija, isto tako i strateške projekte koje su definirali, dakle, župani, odnosno gradonačelnici i načelnici u razvojnim strategijama ovih 5, dakle, slavonskih županija. To je iznimna prigoda da konkretiziramo stvari. Dakle, osim 700 milijuna kuna, skoro 683 koja su ugovorena već u okviru ovoga projekta, daje perspektivu, dakle, da se povežu i kroz proračun koji će državni se raditi u 7. mjesecu, prioriteti, dakle, slavonskih županija i ono što ministarstva i resori žele. Na neki način, po prvi puta, nakon 15 godina, održavamo ovakav vid, dakle, komunikacije, ono što je predsjednik i najavio, dakle, već 19.12. prilikom prvog sastanka koji je upriličen u Vladi Republike Hrvatske, dakle, sa županima i svim, dakle, ministrima u Vladi. To je ono što veseli mene kao ministricu regionalnog razvoja, da će se uvažiti potrebe terena i gdje ćemo onda na neki način sve razvojne projekte koji se pripremaju, a moram reći da ne bi bilo zabune u javnosti da ono što Slavonci rade i pripremaju, točnije regionalni koordinatori koji su nama produžene ruke na terenu, mi vidimo 3 puta više pripremljenih projekata u odnosu na dostupna sredstva i to je nešto gdje ćemo mi na neki način sigurno imati rezultate koji će vama biti zanimljivi i konkretni projekti koji nam dolaze u narednom razdoblju u potpisivanje. To su i projekti navodnjavanja, kao što je kolega Tolušić najavio, vezani za razvoj poljoprivrede koja je isto tako važna, a dio koji se tiče našeg operativnog programa Konkurentnost kohezija, to su projekti za gospodarstvo, malo srednje poduzetništvo, dakle, infrastrukturu, prometnu povezanost i sve ono što ćemo u narednim tjednima, odnosno mjesecima ugovarati kako kroz fondove Europske unije, tako i kroz nacionalna sredstva, sigurno veseli za razvoj ovoga kraja. Samoga terena, konkretno udruga poslodavaca iz Vukovara, ima određene kritike na projekt Slavonija, govori da se opet 80% novaca ide u infrastrukturu, a samo 20% u gospodarstvo, a trebalo bi biti upravo obrnuto. Ja se ne bih složila uopće s tom konstatacijom, jer možete vidjeti da svi, dakle, tematski ciljevi unutar operativnog programa Konkurentnost kohezija upravo definiraju da projekti budu konkretni, dakle, za gospodarstvo, pretežito najveće mjere koje su u operativnom programu u kojem sam ja, dakle, na čelu, gdje koordiniramo kao ministarstvo, dakle, u cijelosti ulogu upravljačkog tijela. Moramo reći da su to zbilja konačno projekti koji će doprinijeti rastu i razvoju ovih županija. Infrastruktura je naravno uvijek najskuplja i to je ono što možda udruga iz Vukovara želi reći, no naravno da su prometnice sigurno puno skuplje u odnosu na neke projekte koji idu za malo srednje poduzetništvo, ali ne bih se složila s tim omjerom. Ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić
poručio je kako će vlada učiniti sve kako bi Slavoniju dovela na vrh razvijenosti hrvatskih regija. Očekuje da će od 2,4 milijarde eura, koliko je Hrvatskoj na raspolaganju iz programa ruralnog razvoja, više od pola završiti na području slavonskih županija. Meni je iznimno drago da sam ja dobio priliku u mandatu našeg premijera biti jedan od Slavonaca koji će zastupati interese ne samo Slavonije, ali ipak srce vuče u svoj kraj. Naravno da ćemo učiniti sve što možemo i Gabriela i ja osobno, ali naravno tu i Zdravko Marić, ali i premijer, da ovu regiju koja ima strašno puno potencijala, da ju zapravo dovedemo na ono mjesto na koje treba biti, a to je definitivno pri vrhu razvijenosti hrvatskih regija ili hrvatskih županija, a ne da smo ipak još uvijek u velikoj većini pri dnu. Kad govorimo o projektu Slavonija, odnosno Slavonija, Baranja i Srijem, vidjeli ste sami da je i većina do sad povučenog novca od ovih 683 milijuna kuna, da je 361 milijun kuna iz programa ruralnog razvoja, znači iz sektora poljoprivrede. To je bilo do sada. Sada smo promijenili pravila i svi novi natječaji koji će u buduće biti raspisivani, ove godine će ih biti red veličine je 50-ak, vrijednih oko 500 milijuna eura, će imati dodatne komponente, ono što je Gabriela navela, koji će davati prioritet nerazvijenim područjima. Ne posebno Slavoniji, naravno, kao tako da će Slavonija samo izdvajati, ali će puno više bodova dobivati područja prve i druge skupine razvijenosti, znači općine i gradovi, i sve naše investicije će se mjeriti prema mjestu ulaganja. Znači, nema veze ako netko ima osnovanu firmu negdje, on mora investirati na područja prve i druge skupine razvijenosti ako hoće ostvariti veći broj bodova i samim time ostvariti i vjerojatno pravo na potporu, tako da očekujem da će u Slavoniji u budućnosti novci koji dolaze se multiplicirati kad govorimo o programu ruralnog razvoja. Tu govorimo o ulaganjima u poljoprivredu, u preradbene kapacitete i realno najprirodnije područje u koje se može ulagati upravo i je Slavonija. Evo, uskoro nas očekuju potpisivanje ugovora za komunalnu infrastrukturu, odnosno za vodoopskrbu i za ceste, znači nekih 70 milijuna eura što ćemo potpisivati uskoro, nadamo se, sa našim premijerom. Dobar dio novca također odlazi tu u Slavoniju. Završavamo natječaj za financiranje sustava navodnjavanja, što smatram da je iznimno bitno za cijelu Republiku Hrvatsku. Vjerujem da ćemo isfinancirati 9 sustava navodnjavanja, 360 milijuna kuna, od kojih mi je iznimno drago da će 5 sustava navodnjavanja biti u Slavoniji, 2 u Vukovarsko-srijemskoj, 1 u Brodsko-posavskoj i 2 u Virovitičko-podravskoj, red veličina 170 milijuna kuna. Potpisali smo ugovore za naše lokalne akcijske grupe, od njih je opet 100 milijuna kuna došlo upravo na područje 5 slavonskih županija, znači LAG-ova koji rade na području 5 slavonskih županija, i maksimalno podupiremo i razvoj drvne industrije koja nam je iznimno bitna, koja je iznimno bitna i ovdje na području Slavonije. Prošle godine smo uložili u nabavu opreme za naše drvno-prerađivače blizu 5 milijuna kuna. Ove godine raspisan novi natječaj gdje očekujemo da će barem 10 milijuna kuna završiti upravo na području 5 slavonskih županija. Ono što bih ja spomenuo, s obzirom da nemamo puno vremena, da nas ima puno u ovom dijelu koji slijedi iza mene, spomenuo bih još Zakon o poljoprivrednom zemljištu, za koji smatram da je iznimno bitan ipak ponajviše za slavonske županije. Zakon je u završnoj fazi izrade, uskoro će ići u vladinu proceduru i nakon toga u Sabor. Ako bude sve u redu, zakon će stupiti na snagu, nadam se, tijekom ljeta. Ono što je poanta svega, da vraćamo ovlasti općinama i gradovima, da vraćamo u budućnosti kod novih natječaja zemlju onima koji na toj zemlji žive i koji od te zemlje žive. Znači, u Slavoniji zemlja Slavoncima, u Dalmaciji Dalmatincima, u Istri Istrijanima. Ali znači, svi naši domicilni poljoprivrednici koji ovdje žive i rade, koji primaju i plaćaju doprinose iz poljoprivrede, će imati prednost i moći će ostati živjeti ovdje u Slavoniji, što smatram da je iznimno bitno ako govorimo i o sektoru poljoprivrede, ali općenito o sektoru ruralnog razvoja. Radimo i novi zakon o obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu, gdje ćemo izdefinirati zapravo što je on u istinu, što je OPG u istinu, i opet tu pomoći nadam se daljnji razvoj poljoprivrede, pogotovo na području 5 slavonskih županija. Uskoro će završiti natječaj za izgradnju sustava navodnjavanja,
360 milijuna kuna, od toga 180 milijuna kuna otprilike dolazi u Slavoniju, 5 sustava navodnjavanja, 2 u Vukovarsko-srijemskoj, 1 u Brodsko-posavskoj i 2 u Virovitičko-podravskoj. Ono što bih napomenuo da za sustave navodnjavanja ima još dovoljno novaca, da se praktički sve što je isprojektirano u Hrvatskoj isfinancira i to nam je i cilj, ali ja bih napomenuo da je većina novca koja je sad došla iz EU fondova u Slavoniju došla upravo u sektor poljoprivrede iz programa ruralnog razvoja i to su zapravo projekti koji znače život, to su znači, nove farme, nova rekonstrukcija objekata, novi proizvodni pogoni, primarno prerađivačka industrija, nova mehanizacija, novi trajni nasadi i zapravo sve ono što može dodatno razvijati hrvatsku poljoprivredu, pogotovo ovdje u Slavoniji. Spomenuli ste na savjetu dva vrlo važna zakona, Zakon o OPG-ima i Zakon o poljoprivredi. Zakon o poljoprivrednom zemljištu, znači mijenjamo način raspolaganja poljoprivrednim zemljištem, vraćamo nadležnosti lokalnoj i regionalnoj samoupravi, znači općinama, gradovima i županijama, vraćamo pitanje domicilnosti, znači moja je želja da u Slavoniji zemlju dobiva Slavonac, u Dalmaciji Dalmatinac, u Istri čovjek iz Istre, znači, a sad smo imali situaciju da nam zemlju u Slavoniji ne i dalje pokupi neko ko nije s ovog područja, onda se čudimo da netko odlazi i da ne živi više na ovim područjima. Zakonom o OPG-u ćemo izregulirati što to uistinu je OPG, to danas ne znamo. Imamo dosta manipulacija, želimo manipulacije pogotovo u segmentu poljoprivrede spriječiti. Prvoj sjednici savjeta prisustvovali su i župan Brodsko-posavske županije Daniel Marušić, saborski zastupnici iz Slavonskog Broda Pero Ćosić, Ljubica Maksimčuk i Marko Šimić, te direktor razvojne agencije Brodsko-posavske županije Damir Mirković.